Izađite na ove europarlamentarne izbore i glasajte za zelenu listu, listu broj 32, jer time osiguravate sigurniju budućnost sebi, svojoj djeci, svojim unucima, svojim susjedima. Mi se borimo za zaštitu okoliša, održivi razvoj, da hrvatske šume i hrvatske vodu budu čiste i naše, za obnovljive izvore energije, za zdravu hranu, za brigu o domaćim životinjama, te također da, što se gospodarenja otpadom tiče, mafija i pojedinci uz njima u spregi ne vladaju Republikom Hrvatskom i da ne ostvaruju svoje interese na način da u nizu gradova i općina po Hrvatskoj rade spalionice otpada. Izlazimo sa sloganom reciklirajmo otpad, a ne prošlost, jer dosta nam je ustaša i partizana, došlo nam je vraćanje u prošlost, nas zanima 2030. godina, nas zanima kako će živjeti oni ljudi koji će ostati u Republici Hrvatskoj. Ako izaberete zelenu listu, listu broj 32, ostat će ih puno više nego sadašnja vlast to čini.